Svaka četvrta žena u Hrvatskoj je zlostavljana u posljednjih 5 godina. Ubijeno je 300 žena. Pa ako krene verbalno bombardiranje sa svih strana, možda se nekuda i pomaknemo. Da. Evo ga, što okolina može učiniti za žrtvu nasilja? Ako to čuje, vidi slično. Kratko i jasno reagirati. Dakle, nasilje u obitelji, nasilje nad ženama događa se unutar nečije 4 zida. I baš zbog toga mnogi misle da je to nečija privatna stvar i da se oni u to neće miješati. Dakle, samo u prošle godini žrtvama obiteljskog nasilja bilo 62% žena. Ta brojka je poražavajuća, a možda bi mogla biti manja da se reagiralo na vrijeme. Kako biste vi reagirali da svjedočite nasilju? Pa, u principu pokušao bi to srezati nasilje bez nekakvog fizičkog obračuna, ali ne bi pobjegao od fizičkog obračuna da je potrebno. Poslala bi 112. Pa ne bi bilo ugodno, ali ovisi o situaciji, ne znam, možda bi osobno reagirao, ne znam. Pa vjerojatno bi nazvala policiju. Neki se ljudi ne bi uplitali, neki bi, ovisno, ako postoji mogućnost i potreba, ako procijenim da bi ja mogao tu nešto pomoći napraviti, a da to u biti zbilja i je potrebno, onda bi nešto i napravio, jel? Da. Evo, vaši su odgovori uglavnom bili pozitivni, vi biste pomogli na ovaj ili na onaj način. U posljednje vrijeme internetom kruže brojni društveni eksperimenti u kojem su glumci odglumili nasilje u javnosti. Jedan od najnovijih je video nasilja u liftu kojeg možete vidjeti na našem webu. Jedna jedina osoba je recimo reagirala u tom videu. Nažalost. Da. Nažalost, to mi ipak nije iznenadilo. Pretpostavljam da ljudi u takvim situacijama uglavnom ne reagiraju iz straha ili misle da to nije njihova stvar ili možda iz čiste psihologije misleći da će netko drugi reagirati. Možete onda misliti kako je tek s obiteljskim nasiljem koji se zbiva unutar 4 zida. Ali zidovi su tanki, a kroz zavjese prozor se često može vidjeti. Zato ne smijemo okrenuti glavu misleći da je to nečija privatna stvar. Za početak, znate li da se to zaista događa u vašoj okolini ili u vašem susjedstvu? Prva stvar koju trebamo učiniti je dignuti slušalicu i nazvati 112. Pa gledajte, policija kao intervencijsko-pomagačka služba mora pružiti zaštitu žrtve nasilja u obitelji, svakog vida nasilja u obitelji, pa i spolnog zlostavljanja žrtve, na način da primjereno prije svega primjeni zakonske propise, na način da se trenutno prekine nasilje, te pravovremeno poduzme mjere izolacije, odnosno odvajanja počinitelja od žrtve, utvrđivanja okolnosti samog događaja, procesuiranja počinitelja nadležnim tijelima pravosuđa, predlaganja primjerenih zaštitnih mjera, odnosno mjera upozorenja, odnosno mjera opreza. Dragan Josipović iz ravnateljstva MUP-a. A psihologinja Paula Bogović dala nam je savjet kako bi se okolina trebala ponašati psihološke strane prema žrtvi. Svakako trebamo izbjegavati propitivanje, osuđivanje i zašto to nisi napravila ranije, nego poslušati je, probati je shvatiti, razumjeti i biti uz nju i dati joj ono što u tom trenutku zaista treba. Dakle, počeli smo od sebe i znamo da okretanje glavom i mahanjem u ruku to nije moja stvar, nije pravi put. Ali što kad žrtva izađe iz nasilja? Naime, u Hrvatskoj su registrirani svega 19 civilnih grupa za pomoć. To bi nam trebalo skočiti država i lokalna zajednica jer još uvijek ima premalo grupa za podršku ženama, smatra pravobraniteljica Višnja Ljubičić. Država i lokalna zajednica trebaju prepoznati benefit i prioritet financiranja i razmatranja održivosti skloništa i savjetovališta za žrtve obiteljskog nasilja. A županije izdvajaju od 0,1 do 0,6% financijskih sredstava svog budžeta na godišnjoj razini za financiranje pomoći žrtvama obiteljskog nasilja. Mora postojati veći senzibilitet i da preslagivanje prioriteta na lokalnoj razini mora biti prvenstveno usmjereno na ovu društvenu populaciju. Da, ta brojka 0,1 do 0,6% zaista je premala i govori sama za sebe i ona bi trebala biti puno, puno veća kako bi se žrtvama nasilja omogućio što bolji i normalniji život. Sutra je 25.11. Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. To je i tvoja stvar.